Dobro večer i dobro nam došli na godišnji koncert. Godišnji koncert je manifestacija koju organiziramo svake godine sa ciljem da obavijestimo širu javnost o aktivnostima udruge za tekuću godinu. Istovremeno je aktivnost na kojoj se okupljaju kulturno-umjetnička društva, glazbenici, pjesnici, pjevači, svi umjetnici koji imaju želju iskazati svoj talenat gledateljima. Ponosni smo i sretni smo što vas možemo pozdraviti i poželjeti dobrodošlicu na 20. godišnji koncert Romskog resursnog centra. Kao i dugi niz godina, manifestaciju financiraju Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske i općina Darda, te se svake godine priključe ljudi iz naše male zajednice kako bi podržali istu. Zahvaljujemo se svima koji podržavaju na bilo koji način naš rad udruge, kao i ovu manifestaciju koju organiziramo 20. put za redom, čime ujedno i proslavljamo 20. godinu postojanja. I nekoliko reći o aktivnostima u ovoj godini. Čuvari romske baštine je projekt koji se kontinuirano provodi od 2005. godine, a glavni donatori su općina Darda i Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske. U sklopu projekta se sufinancira rad organizacije kao i sve aktivnosti u sklopu sekcija koje organizacija ima. U sklopu projekta Čuvari romske baštine provode se aktivnosti koje za cilj imaju okupiti djecu, mlade i sve pripadnike zajednice, Rome i ne Rome, i to na sigurno mjesto uz kvalitetno provođenje slobodnog vremena, njegovanju kulture i tradicije, izgradnji romskog identiteta te kvalitetnu integraciju skupine u zajednici. Sekcije koje se sufinanciraju u ovim projektima su folklorna sekcija Klub žena Darđanke, Klub mladih, likovna sekcija i dramska sekcija, te razne manifestacije i seminari folklora. Kroz folklornu sekciju tijekom 2022. godine redovito smo održavali folklorne probe na kojima su se sa članovima uvježbavali plesni koraci, koreografije koji su se prezentirali na sljedećim kulturno-umjetničkim manifestacijama. Dan nacionalnih manjina Osijek. U svakom slučaju tu je i kulturne raznolikosti, kulturno blago u Meci. Dani Tolisa, Bosna i Hercegovina, etno susreti u Bilju, Dođi Milo, Dođi Drago u Punitovcima, 43. žetvene svečanosti u Cerni, Kostovski međunarodni festival u Ohridu, Sjeverna Makedonija, a do kraja godine predstoji nam još nekoliko gostovanja na kulturno-umjetničkim manifestacijama u Hrvatskoj i inozemstvu. Kroz Klub žena Darđanke članice su organizirale obeležavanje Međunarodnog dana žena. Okupile su se na gastronomskim i kreativnim radionicama. Sudjelovale su u organiziranju svih manifestacija koje smo ove godine imali, te su se odazvale na različite aktivnosti koje su druge organizacije organizovale. Svjetski dan Roma, Đurđevdan, likovna kolonija, smotra dječjeg folklora, manifestacije su i aktivnosti koje smo organizirali ove godine, te svaku od njih pratilo ozračje 20. obljetnice Romskog resursnog centra. Osim kulturnog amaterizma, ove godine smo uključeni u nekoliko projekata kao partnerska organizacija, ali i sami provodimo projekata u ulozi nositelja. Projekti na kojima smo uključeni i koje provodimo su jačanje kompetencija nacionalnih manjina na području općine Darda, čiji je nositelj općina Darda. Razvoj društvenog centra i organizacija civilnog društva u Dardi, čiji je nositelj Udruga za ruralni razvoj Đola, a mi smo sa još 4 organizacije partneri. Program Mirotvorna škola, čiji je nositelj Centar za mir, nenasilje i ljudska prava Osijek,
na kojemu su osim nas uključene i 2 organizacije civilnog društva te 2 osnovne škole sa područja Republike Hrvatske. Projekt Uključi se, čiji je nositelj Centra za nestalu i zlostavljanu djecu Osijek. Projekt Mali ulozi, velike promjene, čiji smo nositelji mi, a provodi se u partnerstvu sa Fakultetom za odgojne i obrazovne znanosti Osijek, Udrugom studenata Futuri, magistri te općinom Darda. Projekt Igraj se i uči, čijim aktivnostima tek započinjemo u ulozi nositelja u partnerstvu sa Fakultetom za odgojne i obrazovne znanosti Osijek. Tijekom cijele godine članovi, zaposlenici, volonteri uključuju se u razne aktivnosti i akcije organizirane od strane drugih organizacija. Usavršavaju se na raznim područjima pomoću kojih pridonose radu organizacije. Ono što nam predstoji do kraja godine su studijska putovanja, organiziranje seminara, folklora, organiziranje likovnih kolonija i naravno druženje sa našim prijateljima na njihovim manifestacijama. A ja bih sada pozvala Jovicu Radosavljević da nam se priključi jer nešto bi mu Danijela rekla. Dragi naši Jovice, stalnost, ustrajnost i ustrajnost unatoč svim preprekama, obeshrabrenjima i nemogućnostima. To je ono što u svemu razlikuje jaku dušu od slabe. Zapamti, ti već jesi ono što želiš biti. Ti si uvijek prava osoba na pravom mjestu i u pravo vrijeme. Ti si jedan, jedini i neponovljivi. Savršen si u svakoj stanici svoga bića. Ti vrijediš oduvijek, sada i zauvijek. Tvoji RRC-ovci ti čestitaju tvojih 20 godina truda i rada. Bilo je ovo jedno prekrasno iznenađenje za Jovicu, a folklorni dio otvaraju domaćini sa srednjom folklornom sekcijom. Predstavit će nam se nove snage sa koreografijom Igre iz Baranje.
Udruženje Veliko kolo je folklorno udruženje registrovano od marta 2010. godine. Obuhvata rad sa svim uzrastima, kao i grupe sa osobama sa invaliditetom, Dom Veternik. Udruženje broji preko 600 članova. Probe se održavaju u Novom Sadu, Veterniku i Sremskoj Kamenici. U rad udruženja uključeno je nekoliko sekcija, a to su Škola folklora za decu uzrasta od 4 do 15 godina, Dečiji ansambl, Škola folklora za odrasle starije od 15 godina, pripremni sastav, Škola folklora za osobe sa smetnjama u mentalnom razvoju, Narodni orkestar, izvođački ansambl, veteranski sastav. Početkom 2018. godine Međunarodni savet organizatora festivala folklora i tradicionalne kulture CIOF nas je primio u članstvo nacionalne sekcije CIOF Srbije. Ovaj događaj je za nas veoma značajan te nam predstavlja nove zadatke i ciljeve koje želimo da ostvarimo. Organizatori smo manifestacije Veliko kolo Zaginisa, koja se održala 4. oktobra 2015. godine u Novom Sadu. Manifestacija je okupila 257 kulturno-umetničkih društava iz 11 država pored Srbije. Napravili smo najveće kolo na svetu koje je brojalo preko 12.000 igrača u narodnoj nošnji. Tog dana, u isto vreme, u 15 novosadskih škola su se održavali koncerti ansambala koji su bili deo akcije Veliko kolo Zaginisa. Festival igre i muzike Zovranice se održava već 10 godina na Centralnom trgu u Novom Sadu. Festival svake godine za 4 dana trajanja okupi preko 2000 učesnika i preko 20 izlagača ručenih radova. Ovo je segment onoga što smo za ovo kratko vreme uradili. Najveća nagrada su srećna i zadovoljna lica naših članova i lepo prijateljstvo koje se u udruženju neguje. Predstavit će nam se sa dve grupe. Prvo nastupaju veterani koji će se predstaviti sa spletom pesama i igara iz Niša, čiji je koreograf Milan Veselinović.
A sada slijedi Kud Romano Ilo iz Obrenovca, koji će se predstaviti romskom igrom Romano.
SKD Prosvjeta pod odbor Garešnica je osnovan 1998. godine sa ciljem očuvanja kulturnog identiteta Srba u Moslavini. Sa ozbiljnim radom počinje 2001. godine kada je formirana folklorna sekcija pod nazivom Kud Moslavina. Danas se ovo društvo sastoji od 3 sekcije: A sekcija, dječja sekcija i tamburaška sekcija. Pododbor broji oko 100 članova, od čega je 40 aktivno u folklornoj sekciji. Do sada su zabilježili oko 470 nastupa, a osim u Hrvatskoj nastupili su i u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Mađarskoj, Makedoniji, Grčkoj, Bugarskoj, Crnoj Gori i Italiji. Sada već tradicionalno organiziraju svake godine susrete u Moslavini i smotru dječjeg kulturnog stvaralaštva. Glavna manifestacija im je smotra dječjeg kulturnog stvaralaštva koja se ove godine održala 12. put. Dobitnici su i priznanja i plaketa BBŽ grada Garešnice i Vijeća Srpske nacionalne manjine, na što su ponosni jer to je dokaz njihovog dobrog rada. Na svom repertoaru imaju 10-ak koreografija iz Srbije, ali izvode i pjesme i igre iz kraja u kojem žive, to jest Moslavine i Slavonije. Predsjednik društva i umjetnički voditelj je Zoran Blanuša, a predstavit će nam se igrama iz okoline Niša.
Dugogodišnji folkloraš Sebastijan Petrović predstavit će vam se sa solo igrom. Kulturno-umjetničko društvo Čardaš, Demokratske zajednice Mađara Hrvatske i Suze, osnovano je 1999. godine sa ciljem da njeguju mađarske običaje i plesove. Društvo ima 30 aktivnih članova. Društvu su se pridružili i mlađi naraštaj, tako da se trenutno rad uglavnom svodi na učenje i vježbanje koreografija te na odaziv nastupa. Danas će vam se predstaviti sa koreografijom Gabora Kiša, Moldvaji, ples iz Moldavije. Jaj, mit szép legény
Pozdravimo jednim velikim pljeskom naše prijatelje iz Obrenovca koji su pripremili još jednu igru za nas. Pozdravimo još jednim velikim pljeskom izvođače udruženja Veliko kolo iz Novog Sada, koji će se predstaviti sa spletom pesama i igara iz Gnjilana, čiji je koreograf Miroslav Savić. Veseli se kućni domaćine,
Romsko kulturno-umjetničko društvo Darda je prvo registrirano Romsko kulturno-umjetničko društvo na području istočne Hrvatske koje aktivno djeluje od 2002. godine. Tijekom 20 godina postojanja iza sebe imaju niz uspješnih folklornih nastupa na kojima su dobili mnogobrojna priznanja i nagrada te predstavljali Rome iz cijele Hrvatske u zemlji i inozemstvu. Najznačajnije smotre na kojima su nastupali je smotra folklora nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj u Vatroslavu Lisinskom, gdje su 2 puta predstavljali romsku nacionalnu manjinu. Đakovački vezovi, na koji su se 2008. godine po prvi puta u povijesti ove manifestacije predstavljali kao Romsko kulturno-umjetničko društvo. Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, gdje su se predstavili povodom svečanog otvaranja desetljeća za Rome u Republici Hrvatskoj. Međunarodnoj manifestaciji dječjeg folklora Perlice Europe u Osijeku, gdje su osvojili zlatnu, srebrnu i brončanu kunu za koreografiju Djevojački ples. Svjetske igre u Slavonskom Brodu, Lipovljanski susreti, Večer nacionalnih manjina u Bjelovaru, Roma Festi u Mađarskoj, Sloveniji i Srbiji, na kojima su osvojili srebrnu medalju u kategoriji grupe i u kategoriji plesnih parova, te su sudjelovali na brojnim drugim manifestacijama. Predstavit će vam se koreografijom Plesovi iz Baranje za završnu, a onda ćemo zamoliti Jovicu Radosavljevića, predsjednika organizacije, da zaključi manifestaciju.
Poštovani prijatelji, dame i gospodo, ja vas sve srdačno pozdravljam u svoje osobno ime, u ime Romskog resursnog centra. Srce mi je puno i sav treperim od sreće i radosti, moram priznati. Želim da pozdravim naše dugogodišnje prijatelje iz Suze. Mog prijatelja poznajem od 2004. godine, naši prijatelji iz Suze, pa vas molim da ih pozdravite jednim velikim aplauzom. Dakako, s nama su danas i naši prijatelji iz Novoga Sada po prvi puta, ali ja vjerujem da ćemo surađivati. Sreli smo se u Makedoniji, prelijepo, veselo, temperamentno i onako kako to treba i da bude. Pozdravljam i Garešnicu, dakako i oni su nam danas došli i stvarno sam sretan i zahvalan zbog toga. Naše sestre i braća iz Obrenovca i Rume su došli sa velikog puta i stvarno mi je čast i zadovoljstvo veliko što su danas sa nama. Hvala vam puno. Ja bih mogao puno pričati, 20 godina postojanja organizacije nije malo. Ne bi se vraćao i ne želim se vraćati u prošlost, jer prošlost za Romski resursni centar jeste bio jako ružan i tužan. No danas, nakon 20 godina borbe i postojanja, eto tu smo, odavde smo i Bogu hvala postojimo i radimo. Radimo zahvaljujući podršci Vladinog ureda Savjeta za nacionalne manjine, kojima se ovom prilikom želim i zahvaliti. Dakako i Ured za ljudska prava, koji su nam obezbijedili 4 kompleta romske narodne nošnje, što je veliko bogatstvo i velika stvar. I imamo instrumente za dobra 3 benda. Nažalost, kako je naš čika Đuro pokojni otišao, od tada više i ne plešemo na živu glazbu. Moram reći isto tako da imamo podršku općine Darda i Osječko-baranjske županije. Ali najveća podrška je dakako mojih Darđana, mojih prijatelja, udruga kao što su i danas ovdje organizacije. Pozdravljam Nataliju Gašić ispred Kulturnog centra Roma Baranje i sve moje kolegice. Obitelj Tac, koji su s nama u svakoj našoj aktivnosti, što meni osobno jako puno znači. Dakako moram pozdraviti i gospođu Nadicu Balog, koja je jedina došla ispred romskih organizacija iz Osječko-baranjske županije. Moram pozdraviti, ja ću reći, čika Ivicu, Crveni križ iz Darde, velika podrška i danas je s nama i hvala, puno hvala, veliko hvala. Inače, Romski resursni centar organizira svoje godišnje koncerte u 10. mjesecu. Kako su naši rođaci, prijatelji, familije otišle trbuhom za kruhom, što u Kanadu, što u Irsku, što u Englesku, Njemačku, svagdje nas ima, nažalost Darda je prazna. Ja sam imao najbolju namjeru i ove godine sam želio da to bude preko ljeta. Nažalost, oni su danas morali otići kući, jer da nisu otišli kući, dobili bi otkaz. Ovom prilikom, svim srcem i bićem svojim, želim da se zahvalim
Obitelj Petrović. Puno je obitelja Petrovića bilo u Romskom resursnom centru u ovih 20 godina. Hvala vam, dragi moji prijatelji. Želim da pozdravim obitelj Mišković. Jako je puno Miškovića u Dardi koji su plesali i dali se dušom i srcem za ovo društvo. Dakako, nikako ne smijem i ne želim zaboraviti obitelj Bugarinovića želim pozdraviti. Obitelj Klem, njih je jako puno, to su sestre i majka i jako ih je bilo puno. Evo vidim Eva je tu, Eva pozdravljam te. Puno je obitelji, puno prezimena, nekada nas je bilo 100 članova. Danas nas je malo, ali Bogu hvala nas ima. I za kraj ja bi mogao puno govoriti, nisam imao, to jest moje društvo nije dobilo podršku onu koju sam očekivao, ali opet kažem, moji prijatelji što iz Darde, što iz Republike Hrvatske sa njihovim donacijama, oni kažu skromnim, a ja ću reći da su to velike donacije. Eto, Bogu hvala, mi smo uspjeli ovo danas da organiziramo u našoj Dardi. Žao mi je što se nisu odazvala i druga društva. Evo i Maja, kolegica koja je pokušala zajedno sa mnom. Trebalo je biti nekoliko i hrvatskih društava i drugih manjinskih društava. Međutim, eto, godišnji su odmori, malo je nezgodno vrijeme i da ja više ne dužim i ne bi trebao toliko ni da pričam, da kvarim ovo lijepo veselje. Ja vam se još jednom svima iskrenog srca zahvaljujem. Bilo je prelijepo. A na godinu Boga i zdravlja i sreće svima vama i nama, pa ćemo se družiti još bolje i više. Hvala vam najljepša.